Dobre stare šumske staze uvijek vas odvedu do nekog lijepog mjesta i dobrog vidikovca. Ja danas, 25. novembra 2020. godine, dakle, na dan državnosti naše lijepe BiH, neću šumskom stazom. Malo ću između ovih prekrasnih smreka u podnože planiničke grede, pa onda ovim kršom na njen vrh. Ima i lijep put okolo, ali mi nešto duša poprijeko. Niko je nije vještački oblikovao, ni šišao, ni strizao makazama. Sve je učinila priroda. Prekrasna je. Do ovdje je moglo trećom. Sad ću malo odmorit, pa onda u drugu, ne bi li ovih mojih 70 godina bez šlajdranja izašlo gore na vrh. Nije bilo šlajdranja. Evo me, primićem se vrhu. A evo jedne krpe snijega koji je prije par dana objelio ovu gredu. Nisam se zaustavio na ovom mjestu samo iz razloga što je ovo izvanredan vidikovac ispod kojeg se prostire prekrasna panorama bosanskih brda i planina. Ovdje sam i da vam ispričam jednu priču. Ovdje se naime jednom ili dva puta godišnje, a tokom ljeta, kada utihnu jaka vazdušna štrujanja preko Peruna, okupljaju momci koji imaju tri srca i muda da prostiš veća od Bogoša. Na ovom mjestu osedlaju svoje krilate zmajeve, pa se onda vinu iznad ovih prekrasnih brda i sela Planinici. Ja samo znam da je to neka vrsta ekstremnog sporta. A njegov naziv vam ne mogu izgovoriti, jer kad god hoću da ga izgovorim, jezik mi se zapetlja. Ovdje, u ovom prekrasnom ambijentu planiničke grede, oni su imali nakanu da podignu jedan objekat za svoje potrebe. Ali evo, nažalost, sve je zastalo. Šteta. Kako rekoh, prekrasan je ovu pogled. Negdje u daljini je Vranica, pa Bitovija, pa Bjelašnica i Treskavica. A onda se vidi Jahorina, ispred nje Trebević. Čemerska planina priječi pogled prema Romaniji, a nešto bliže ispred nje je Budoželjska planina
i ova tri brda, dva iznad sela Striježevo i jedno iznad sela Ostrljivi. A meni pogled sve nešto leti preko sela Budoželje u ovoj izmaglici prema Selačkoj planini. Žao mi što danas nisam tamo. Sutra ću, ako Bog da. Dole, kako vidjesmo, između ovih planina i brda, u magli, cijela nekadašnja Vrh Bosna. Odavde se u davnim vremenima proširila sve od Une do Drine i od mora do Save. Danas, kada joj slavimo Dan državnosti, na tvrdom gradu Bobovcu, koji je u pravcu sjevera od ove kute gdje se mi sada nalazimo, najvjerovatniji član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić zbori nešto o patriotizmu prema Bosni, a pominje najvjerovatnije i njenu posljednju kraljicu Katarinu. E sad, kad sam vam ispričao ono što sam imao namjernu, poješću ovaj svoj carski ručak. Dvije kiške namazane kajmakom. A onda ću se zasladiti ovom jabukom senabijom koja je, vjerovali ili ne, pod kraj jeseni ubrana u selu Trtorićima ponad Brezijim. Potom neću prema vrhu Peruna i Karasovini. Tamo puškaraju neki lovci, pa je bolje da ih zaobiđim. Ovamo ću lijevo preko Tavanaca, pa se spustit negdje iza sela Slavin, pa onda na planinicu napit se vode na koritu i oslušnuti kako žubori. Eno, gore smo bili.